Župna kuća stara preko 130 godina obnovljena je. U obnovu je uloženo preko milijun kuna. Zadarska nadbiskupija osigurala je većinu sredstava dok je grad Biograd pomogao sa 100.000 kuna. U sklopu župne kuće postoji kuća za časne sestre te dvorana, koje su obnovljene prije 5 godina. Tako je župa Biogradska dobila sve potrebno za rad i djelovanje. Zadarski nadbiskup blagoslovio je pastoralni centar. Na misnom slavlju u crkvi Svete Stošije nadbiskup je još jednom podsjetio na Božju ljubav i milosrđe, te naglasio kako je rezultat svega ovoga sloboda Božje crkve. Poruka riječi Božje večeras je poruka nade, da nas Bog nije ostavio u grijehu, u smrti, u osudi, nego je sebe založio. I gdje je grijeh obilovao, reče apostol, još više je milost obilovala. Tamo gdje je Bog zahvatio, može li nešto biti snažnije, jače, obilatije od njegova zahvata? Ne može. Bog je u svojoj punini, u svom biću, jest ono dobro, najviše dobro, ali najviša moć i snaga koja je zahvatila u nas, u čovjeka. I zato je tamo gdje je grijeh sve srušio, porušio, unakazio, došla je milost. A to znači Boži zahvat. Taj Boži zahvat se očitao u tome da je Bog htio biti s nama, ostati na putu ljudskom. Zato nam je dao svoju riječ, dao je riječ svoju, koja je svjetlo našem životu. Veliki broj vjernika došao je pozdraviti otvaranje župne kuće. Crkva je znak Božje prisutnosti, dvorana Božje karizme, a župna kuća svećeničke prisutnosti. Nadbiskup je još jednom podsjetio vjernike da je sve ono što je stvoreno, stvoreno za nas.